Pa ja bih rekla da će ipak biti malo lakše onima koji budu slijedili iza nas. Mislim da je hrvatski e, proces pristupanja Europskoj uniji, pogotovo zato što je sada individualan i što pristupamo kao jedna jedina država, što se rijetko događalo, e, bio je iznimno složen. E, dakle, prije nas je ušao niz država koje su bile države u tranziciji koje su morale proći tu tranziciju od centraliziranog gospodarstva prema tržišnom od nedemokratskog sustava prema demokratskom Hrvatska je još prolazila i tranziciju iz države koja je bila zahvaćena ratom i žrtva agresije u mirnodopsku državu koja je riješila ta pitanja, koja je imala pitanje pomirbe, regionalna pitanja, suradnje, rješavanje otvorenih pitanja. I osim toga, mislim da nikada do sada, kao u, e, u slučaju Hrvatske, nisu pregovorima dominirala bilateralna pitanja koja su ih doista zaustavljala u pojedinim trenucima. Ja vjerujem kao hrvatska državljanka i kao neko koje je bio u hrvatskoj vladi i ne znam kakva mi je politička budućnost, ali sve su se naše stranke, mi imamo taj jedan dogovor nacionalni da će Hrvatska zapravo biti lokomotiva za cijelo područje u istočne Europe. Da bilateralna pitanja ne mogu biti predmetom pregovora i zaustavljanja neke druge države, ali da se njima jednostavno ne smije ucijenjivati nikoga samo zato što smo mi u nekoj poziciji u kojoj bi htjela biti neka druga država. E, Ali samo da nastavim kad je reč e, da ste rekli to što ste rekli da nikome neće biti lakše. Mislim da ipak hoće jer Hrvatska je i spremna i voljna podijeliti to svoje iskustvo. I probleme koje je Hrvatska imala i pitanja strukturiranja svog cjelokupnog sustava, sve naše države u okruženju koje su potencijalne buduće članice Europske unije imaju vrlo sličnu problematiku. I mislim da će Hrvatska tu doista u duhu dobrosusjedstva i solidarnosti jako puno pomoći svojim susjedima kako bi izbjegli neke greške koje smo mi počinili, kako bi im pomogli pa evo i sa prijevodima, pravne stečevine koje koštaju milijune i milijune eura, i kako bi podijelili to svoje iskustvo po pojedinim poglavljima i pomogli državama ne samo kako pregovarati i razgovarati s Briselom nego što je to što treba učiniti kod kuće da bi se doista provale te reforme i da bi one bile na dobrobit države i građana. Europska unija nedavno dobila i Nobelovu nagradu za mir, neki Balkan još uvijek nazivaju bure baruta, jel? Kolika će biti uloga, to je koliki teret se stavlja na leđa Hrvatskoj u tom smislu? evo ja sam tu u NATO-u, <laughs> pa kao neko iz pozicije NATO-a mogu doista kazati, mislim, normalno sve čestitke Europske unije, ali mislim da uopće proces euroatlantskih integracija, dakle integriranje i u NATO i u Europsku uniju je doista, i to sam uvijek govorila u svim funkcijama u kojima sam bila, predovjet trajne stabilnosti, mira, prosperiteta na prostoru jugoistoka europe ja sam osobno vrlo optimistična kad je riječ o budućnosti jugoistoka europe mislim da to više nije bure baruta odnos snaga je potpuno drukčiji imamo neke nove generacije nove ljude drukčiji način razmišljanja a da li vam se čini realna procjena tri nove zemlje za deset godina znajući pa, koliko težak je proces. Da, težak je proces. Mislim da je deset godina ipak kratko razoblje. Za kraj kratko možda još samo danas sjedite u NATO-u. Tada ste bili, kao što sam rekla, u prvim redovima za pristupanje, za pregovore. Kako uspoređujete jedan i drugi proces danas? Pa što se tiče NATO, ja mislim da sam mi puno jednostavniji u smislu da nemamo tih 30 i nešto poglavlja pravne stečevine koju treba usklađivati. I do sada je bilo pravilo, iako to nije pisano pravilo da države stupaju u članstvo NATO -a prije nego što stupaju u članstvo Europske unije, međutim većina njih jest izuzev onih koji su neutralni kao što je primjerice Austrija. I e, stupanje u članstvo NATO svakako je iznimno dobra priprema za u članstvo Europske unije dio kriterija se preklapa od političkih preko dijela gospodarskih. Normalno vojne reforme su nešto drukčije. ali svakako e, stupanje u članstvo NATO-a pomaže državama i na putu u članstvo Europske unije. Normalno to je i izbor svake države, kao što znamo na egoistek u Europe, ne žele sve države, nažalost, biti članicama NATO-a. Ja se nadam da u budućnosti hoće, jer mislim da je to integriranje doista naša budućnost i e, nato je zapravo ta institucija koja je srušila tu e, željeznu zavjesu i nato je krenuo integrirati europu krenuo ju je e, usuglašavati u smislu što je to što želimo koje su zajedničke vrijednosti koje su zajednički ciljevi i te, to su vrijednosti koje smo doista uvijek dijelili samo su nažalost jedno vrijeme bile duboko potisnute puno vam hvala hvala vama